Ima li neugodnije situacije kad vam prijatelj postane neprijatelj? Nema. Prijatelji nam služe kao psihijatar, psihoterapeut, nazovite tako kako hoćete. Prema njima smo kao otvorene knjige, ako su istinski prijatelji. Pričamo o sebi, o situacijama oko nas, o obitelji i svemu tome. A što kada postanu neprijatelji? Ima njih koji samo mahnu rukom, zaborave da postojite i idu dalje. Međutim, ima njih, a to se vrlo često događa, koji su zgriješili, koji su napravili nešto zbog čega ste prestali biti s njim prijatelji i onda se u očima drugih opravdavaju na način da pričaju loše o vama. Još gore, vaše tajne koje ste im povjerili prepričavaju na način da će to biti negativne. I to samo u svrhu da se opravdaju kako oni nisu krivi što ste vi prestali biti prijatelji. Zar to nije jadno? A siguran sam da svi imamo nekoga tko voli tračati naše tajne. Prema tome, zapamtite, najgora stvar je kad vam prijatelj postane neprijatelj, jer ste dobili najboljeg neprijatelja na svijetu.